Oko 27 milijuna kuna vrijednost je radova na dogradnji Zavoda za javno zdravstvo Istarske županije. Projektom dogradnje zavod je u dva nova aneksa, koje su izgrađene s dvorišne strane, dobio novih 1000 kvadrata. Novi je dio već povezan s postojećom zgradom i to po etažama. Radove koji teku planiranom dinamikom izvodi tvrtka Radnik iz Križevaca. Završetak istih očekuje se do kraja prosinca. Nakon toga na rasporedu je faza opremanja, a zatim i faza preseljenja. Prvi bi u nove prostore trebali djelatnici školske medicine, čija se služba trenutno nalazi u Istarskoj ulici. Istaknula je tako danas pomoćnica ravnatelja za pravne poslove. U gornjem aneksu, u aneksu A, sjeverni aneks, kako ga mi nazivamo, svoje prostore dobiti će služba za javno zdravstvo i promicanje zdravlja, te na taj način nadalje unaprijediti i proširiti sve svoje usluge, a posebice usluge koje se tiču plana za zdravlje i socijalno blagostanje Istarske županije. Te u tom kontekstu opremit će se pokazna kuhinja, s obzirom da je jedan od prioritetnih područja i nacionalnih programa, znači pravilna prehrana, prevencija debljine i tjelesna aktivnost. Na gornjim etažama sjevernog aneksa svoje laboratorije za bakteriološku dijagnostiku i dijagnostiku crijevnih infekcija dobit će služba za mikrobiologiju. Na južnom aneksu, aneksu B, smjestit će se služba za školsku medicinu i služba za zdravstvenu ekologiju. Preseljenje tih službi vršit će se postepeno prema dinamici nabave opreme. Dodala je Jurić i naglasila kako je postojeća zgrada zavoda Istarske županije jedna od najstarijih zgrada u Puli, izgrađena davnih 30. godina, kada je kao takva zadovoljavala sve potrebe. Međutim, protekom desetljeća i razvojem djelatnosti, manjak prostora je bio evidentan. Tako da recimo služba za školsku medicinu, koja je gotovo desetljeće nije uopće u matičnoj zgradi zavoda, će sad konačno biti locirana u matičnoj zgradi, a i mnoge usluge zavoda će biti proširene jer je do sada to sve bilo onemogućeno upravo radi manjka prostora. Podsjetimo da zavod ima ustroj kroz 8 organizacijskih jedinica, te da se bave prevencijom i ranim otkrivanjem bolesti, zdravstvenim odgojem i promocijom zdravih načina života, mikrobiološkom dijagnostikom, praćenjem kretanja bolesti, zdravstvene ispravnosti vode za piće i hrane, te elemenata okoliša.